Ja sam Mahir Sjamija i bio sam dio druge generacije Humanity in Action projekta, poticanje demokratskih vrijednosti i aktivnog građanstva među mladima. Nikad neću zaboraviti taj projekat koji smo radili, Action Project, pod nazivom Reci ne predrasudama, gdje smo pokušali da spojimo mlade iz različitih etničkih skupina u dva grada, to su bili Mostar i Sarajevo. I zaista sam sretan i ponosan kada sam uspio zajedno sa svojim timom da razgovaramo o tim etničkim podjelama u društvu i da tu budu mladi iz različitih tih etničkih skupina koji se nikad nisu prije vidjeli ili nikad nisu se prije družili sa nekim mladim koji nisu dio njihove nacije. Ovim putem pozivam sve studente prve i druge godine da se prijave na ovaj jedinstven i jako edukativan program poticanja demokratskih vrijednosti i aktivnog građanstva među mladima u organizaciji Fondacije Humanity in Action u Bosni i Hercegovini.